Znači, mi sebi možemo izmasirati vratnu kralježnicu i lumbar. Ne možemo baš prst, tako je jako teško, možete sad sebi doći rukama do prsta. Ali već dovoljno, kad izmasiram ove dvije regije i ova između će se osloboditi stresa. Znači, vratna kralježnica je važna, jer masažom ovog možete ukloniti glavobolje, više energije će doći, znači do mozga ćete ukloniti napetost tu. Možete, na primjer, jednu ruku staviti nježno tu i radimo ovu. Na primjer, 60 puta. Nježno. Jeste se umorili i druga ruka gore i nastavljamo. Uvijek prije bilo kakve, na primjer takve masaže, možete uvijek protrljati lanove da energija dođe u ruke i gore dođe. To će vam opustiti trapeze, ramena, posebno ko puno sidi i kome glava ide. U krivom smjeru. Kako se osjeća? Vas ugrija. Znači, cirkulacija, ako imate lošu cirkulaciju što se tiče ruku, super je masaža. Ako se trebate razbistriti, super masaža, odmah će osjetila počet bolje raditi. Što se tiče lumbalne kralježnice, kod koje manje više svi pate, tu područje bubrega je centar vitalne energije, i dovoljno je minut, dva ovo napraviti, posebno kad se probudite. I to možete na bez majice. Tako da dirate, potrljate dlanove i gori doli masirate. Gori doli, gori doli, podviću bubrega i samo masirajte. Doće vam matnik, stagniramo energiju, isprate bubrege. To mi zavog ruke, evo. Pa jačak mišiće. Ima vježba za triceps. I opustite. Jeste se ugrijali? Ne. A, jel ja ta toplina? Ne.